Teška utakmica čeka vas u idućem kolu na gostovanju. Pa sigurno, dobro, ne znam, ja imam osjećaj da nemam uopće lagan raspored, tako je vjerojatno svim ekipama u ovoj ligi, znači idemo u Poreč, sigurno će biti teško, tvrdo, neizvjesno, svaka utakmica sljedeća koja dolazi isto je, pa nam dolazi kup opet u nekom trenutku, meni samo smeta ta širina kadra, fali nas, znači fali brojčano, fali nas tu za rotacije, jednostavno smo tu malo kratki, ali zato skidam kapu danas dečkima koji su radili svoj posao na najbolji mogući način. Gostovanje u Poreču uvijek je bilo jako zahtjevno. Da, da, to je uvijek nama poznat derbi, Jadran je dobra ekipa, biće jedna teška utakmica, ali mislim da se može igrati nogomet gore i da možemo uzeti tri boda. Hvala.